Učenici 5. razreda osnovne škole Oktujih mogli su na izvorištu Mareza da saznaju kako voda stiže do njihovih domova. Cilj posjete u okviru kampanje "Svaka kap je važna" bio je kod najmlađih razviti svijest o značaju čuvanja voda. To je slogan naše kampanje jer smo je pokrenuli 1. marta kao dan koji obilježava naše društvo, jer to je rođendan našeg društva koje je osnovano davne 1953. godine kao javno preduzeće. Također i zbog 22. marta koji je dan voda i obilježava se u cijelom svijetu. Kada govorimo o Podgorici, jeste očuvanje vodoizvorišta na teritoriji glavnog grada sa posebnim osvrtom na racionalnu potrošnju vode. Također, moram reći da se kod nas voda tretira kao socijalna kategorija. Iz Vodovoda navode da će kampanja nastaviti. Mi ovih dana vršimo prezentaciju u osnovnim i srednjim školama. Danas smo ugostili, da tako kažem, oko 250 učenika iz osnovne škole Oktujih. Bilo je jako prijatno i bilo je zanimljivo djeci. Kroz razgovor sa djecom i sa nastavnim osobljem zaključujemo da djeca veoma malo znaju ili su veoma malo znala o vodovodnom sistemu glavnog grada. Upravo na najmlađima je da budu svjesni važnosti odgovornog odnosa prema vodi, jer svaka kap je važna, a očuvanje Mareze koja snabdijeva Podgoricu je zajednička odgovornost.